Zakon o koncesijama je naša uskladba također sa direktivama Europske unije, s tim da moram napomenuti nekoliko važnih elemenata. Dakle, Zakon o koncesijama je krovni zakon koji definira pobliže postupke same dodjele koncesija, brojne procedure koje se tiču zaštite pozicije davatelja koncesija, a možemo tako reći i nacionalnih interesa, od studija izvodivosti i općenito razno raznih obrazaca koje je potrebno ispuniti, uvjeta zadovoljiti da bi se dobila koncesija. To je transponiranje, dakle, svjetske najbolje prakse, europskih direktiva u naše zakonodavstvo, a kao što je bio slučaj 2008. kada smo prvi puta donosili Zakon o koncesijama, i danas vrijedi, odnosno namjera je da vrijedi dalje isto pravilo, da je to krovni zakon, a pojedine sektori pojedinih područja koncesija će se regulirati zakonima i podzakonskim aktima iz tih pojedinih područja. Bilo da govorimo recimo o Zakonu o rudarstvu, bilo da govorimo o Zakonu recimo o žičarama, ili o vrlo specifičnom i u saborskoj raspravi, bez obzira što saborski zastupnici to nisu govorili, ali zapravo najviše se mislilo na Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama. Što se tiče samog zakona i procedure o ovom aktualnom Zakonu o koncesijama, dakle, njegov prvi draft i nacrt je izrađen još krajem 2015. godine. Tada je pokrenuta još u vrijeme tehničke, u ono vrijeme Milanovića, odnosno Kukuriku koalicije vlade, pokrenuta je prvi procesi javne rasprave. Javna rasprava je provedena u veljači i ožujku 2016. godine i nakon toga, nakon što su usuglašeni svi komentari, a najveći broj komentara je došao od Državnog odvjetništva, od Hrvatske udruge poslodavaca i Ministarstva uprave. Kada su usklađeni svi ti detalji i sve te odredbe, ja mogu reći da gotovo u potpunosti usuglašeno, uvedeni u vladinu proceduru. To je zakon koji definira, ako gledate sam zakon postojeći koji je na snazi, ja bih rekao možda polovina njegovog cijelog sadržaja se odnosi upravo na koncesioniranje. Znači, javne rasprave nove neće biti, ako sam to shvatio? Apsolutno nema potrebe, ponavljam još jedan put, dakle, godinu i pol dana je ovo već u javnoj raspravi, na ovaj ili onaj način. Dakle, javna rasprava, ona prava, je provedena prošle godine, početkom prošle godine, nakon što je još krajem 2015. nacrt zakona, odnosno teze, kako već ide sada prema ovim odredbama, zapravo stavljene u javnost, i onda javna rasprava koja je trajala nešto preko mjesec dana, ponavljam još jedan put, institucije, dakle, ja mogu reći vrlo odgovorno, dakle, iz perspektive Ministarstva financija i svih mojih kolega koji rade na problematici koncesija zakonodavnog okvira, da smo zapravo postigli dosta visoku razinu našeg zadovoljstva u smislu upravo provedene javne rasprave i usuglašavanja.